Hvala, ostalo će nastaviti general Gotovina. Poštovana gospođo predsjednice, poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, dame i gospodo saborski zastupnici, gospodine potpredsjedniče Hrvatske vlade, ministre obrane, gospodine ministre unutarnjih poslova, gospodine načelniče glavnog stožera oružanih snaga, gospodine ministre za branitelje, gospodo župani Splitsko-dalmatinske županije, Šibenske županije, Zadarske županije, gospodine gradonačelniče jednog od najljepših gradova na Jadranu, grada Zadra, dame i gospodo, dragi moji suborci, poštovane i drage obitelji poginulih suboraca i vi koji nosite trajni biljeg iz Domovinskog rata, danas obilježavamo 25 godina jedne u nizu borbenih operacija Domovinskog rata. Prisjetimo se ostvarenih ciljeva u prethodnoj operaciji Južno bojište, zadaće postavljene pred oružane snage u akciji Maslenica bile su slične. Uklanjanje neposredne opasnosti potiskivanjem neprijateljskih postrojbi u dubinu okupiranog teritorija. Uspjeh operacije Maslenica donio je sigurnost području grada Zadra, Biograda, Šibenika i Sinja. Ponovno smo kopneno povezali sjever i jug Hrvatske. Potaknuti iskustvom naučene lekcije u operaciji Maslenica, ukazale su se potrebe oružanih snaga za ustroj, usvajanje znanja, dodatna obuka te opremanje tehnikom s ciljem podizanja razine spremnosti kao pripremu za finalno oslobađanje naše domovine. Uspjeh operacije oružanih snaga bio je pretpostavka potpisivanja Dejtonskog sporazuma kojim je uspostavljen mir na ovim prostorima Europe. Ne smije se zaboraviti da je uzrok Domovinskog rata bila agresija na Hrvatsku. Narav svakog rata podrazumijeva žrtvu. Zato rat nije bio naš izbor, nego potreba. Pobjedom u Domovinskom ratu ostvarili smo samostalnost, sigurnost i slobode. Za sve ljude koji žive tu, neovisno o narodnosti ili vjeroispovijesti. Zato Domovinski rat je temelj hrvatske državnosti. I dalje nam ostaje briga o sigurnosti i čuvanju sloboda, što je trajna obaveza sustava nacionalne sigurnosti u kojima oružane snage su jedan od najvažnijih stupova. Sigurnost i sloboda su pretpostavka da bi svu snagu mogli usmjeriti i usredotočiti se na gospodarski i socijalni razvoj naše države i na tom putu želim nam uspjeh. Hvala. Hvala.